Zahvaljujem. Evo, ja bih također podržala ovo što je rekla i uvažena kolegica dr. Belma Pujskić. Obzirom da dolazim iz porodice, imam člana porodice koji je dijalizni bolesnik, 100% invalid i svakodnevno se susrećem sa problemima i zaista razumijem ovu problematiku o čemu su pričale i prethodne diskutance. Ono što bi ja ovdje posebno apelirala jeste i kad postoji mogućnost transplantacije ovdje, zašto se ne radi? Mi imamo tri klinička centra u federaciji koja rade transplantaciju, ali ako pogledamo izvješće u medijima, u bilo kakvim informacijama do kojih dođemo, vidjet ćemo da se te transplantacije u zadnje dvije godine apsolutno ne rade ovdje i da je posljednja transplantacija urađena, činjenica da stoji da je pandemija zaustavila, ali pandemija je završena, znači bilo je prilike da se izvrše određene transplantacije. Mislim da na tom polju treba da se utvrdi zašto se ne rade, jer evo već sljedeća tačka dnevnog reda je rebalans finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja, gdje stoji da je izvršenje stavka za transplantacije 2.700.000, činim se, ovdje sam to negdje zapisala, ali ja sad evo i pitam na što su ta sredstva utrošena. Da li se iz tih sredstava, da li ste refundirali troškovi odlaska na transplantacije nekog pacijenta u neku drugu zemlju? Evo, ako se sjećate, na prošloj sjednici parlamenta svi smo ispred sebe imali pismo momka iz Vogošće koji je star 23 godine, kome bubreg donira njegov otac, ali dijete ipak ide u Tursku da radi transplantaciju. Zašto se ta transplantacija ne radi kod nas ovdje? Ako je izvršena tipizacija, ako odgovaraju, znači bubrezak se podudaraju krvne grupe, zašto se onda to dijete mora liječiti negdje vani i što je najžalosnije, zašto to dijete mora prikupljati novac, uzmam njega za primjer, na ovakav način, na humanitarnim brojima telefona, da traži od zastupnika da se prikupljaju sredstva na ulicama, ako se već mogu obezbijeti sredstva. Znači, treba o tome povesti računa, susrećem se s tim i znam. Evo, konkretno, sad ću navesti ovdje moj suprug, znači ima donora, ima sestru koja mu daje bubreg, koja odgovara i krvna grupa i sve, ali o transplantaciji još uvijek može sanjati. Toliko i hvala. Hvala kolegi.